Drugo pitanje, opet nam se ponavlja ono pitanje, e, zanima vaš stav sa kojim bismo mogli e, pomogli mnogim sestrama, u svakom slučaju, pitanje je tog takozvanog halal laka za nokte. Ja sam nekoliko puta javno odgovarao na to pitanje, vjerovatno te naše sestre nisu uspjele da e, vide taj odgovor. E, smatram da sestre treba da budu pažljive i da ne žure u pogledu tog proizvoda dok ne znadnemo ko je stao iza tog proizvoda, ko je taj koji je dao halal certifikat ili već neko odobrenje, ko je taj koji je to probao, ko je to testirao. U svakom slučaju, pošto je u pitanju namaz, u pitanju je abdest, u pitanju je taharet, ne bi da se požuruje sa tim dok to ne bude sigurno provjereno.